Nakon prikazanih čak 87 filmova, završeno je 7. izdanje Vukovaru Film Festivala, do sada najbrojnijeg izdanja VFF-a, jedinstvene filmske smotre koja jedina svoj natjecateljski program crpi isključivo iz kinematografije podunavskih zemalja, plodnog bazena koji svake godine izbaci nekoliko pobjednika najvećih europskih i svjetskih festivala. A to je samim time i garancija dobrog programa, faktor koji ujedno znači i kvalitetnu listu filmova, ali i donosi onu različitost od ostalih festivala. Tako je bilo i ove godine. Pospomenimo neke od filmova iz kategorije dugometražnih igranih. Bio je tu berlinski pobjednik rumunjska drama Poza djeteta Kalina Petera Necera o ženi koja vuče društvene veze ne bi li spasila svog ogrezlog sina. Ujedno laureat i Vukovarskog festivala kojem je pripala nagrada Zlatni šlep i otkup prava za hrvatsku distribuciju. Potom posjetitelji su mogli vidjeti višestruko nagrađivanu tragikomediju Ajme meni, odnosno O boj, o zbunjenom studentu koji teško nalazi volju za životom. Ovaj film Jana Olea Gerstera, koji je radio i na sada već kultnom Goodbye Lenin, interesantan je ne samo zbog toga što se radi o europskom hitu, već i zato što je pokazatelj kako umjetnost, pa onda i ona filmska, nije i ne mora nužno biti zavisna o financijama. Naravno, sve je lakše kad su sredstva tu, no O boj, napravljen sa budžetom od 300.000 eura, a zaradom od preko 2 milijuna eura samo u Njemačkoj, pokazatelj je da se može. We won six German Film Awards, which was a very unexpected, really big success for us. And we also won different awards in Germany and in other countries as well. It was it's a very small film, but for some reason it moved the people and it moved the audience and it moved the jury members. Treba spomenuti kako je uspjeh O boja tim veći jer se radi o malom, crno-bijelom, zapravo art filmu koji je na spomenutim njemačkim filmskim nagradama osvojio više Lola u srazu s razvikanim Cloud Atlasom. Bio je ove godine u Vukovaru i novi film bosanskog oskarovca Danisa Tanovića, epizoda u životu berača željeza, dobitnik srebrnog medvjeda za najbolje glumca i nagrade žirija na Berlin Film Festivalu o potresnoj sudbini romske obitelji koja zbog nesređene zdravstvene birokracije prolazi kroz dramu života. Radi se zapravo o više dokumentarnom no igranom filmu u kojem glava obitelji naziv glumi samog sebe. Osim što se radi o odličnom filmu, treba spomenuti da je isti taj naturščik ispred Tanovićeve redateljske palice napravio čudo koje je u konačnici rezultiralo spomenutim srebrnim medvjedom za najbolje glumca. Vjeruj mi da sam letio po zraku, nisam sjeo za stolicom, nego po zraku, da je zračno ono bilo, da nisam taj čovjek. A kao hrvatski predstavnik u dugometražnom igranom filmu našao se novi redateljski pothvat Filipa Šovagovića, Visoka modna napetost s Goranom Navojcem u glavnoj ulozi. Prilično loše kritike prvijenca Pušće bistre ipak nisu obeshrabrile Šovagovića, a Vjetar u krila, bar medijski gledajući, ovom je filmu donio angažman bivšeg predsjednika Stipe Mesića. Meni je to, moram reći, ono bilo drago i malo mi je bilo samo nekako ono možda krivo zbog ono nekih drugih tu isto naturščika ono koje smo imali ono onako u filmu. Mislim, u principu mi ono u svakoj drugoj sceni zapravo kao imamo naturščika, ne? Mislim, to je na kraju matematički kad se zbroje se dođe do tog rezultata. Oni su ono kao prošli kao i ostali anonimusi u filmu, ali moram reći ono da mi je puno više bilo drago nego što mi je kao možda zbog toga bilo krivo. Radi se o jednom nekonvencionalnom filmu u kojem Navojec glumi izrazito slojevit lik načelnika mjesta na udaljenom dalmatinskom otoku koji potaknut novom regulativom odluči učiniti sve ne bi li svom selu priskrbio status grada. Dvojac Šovagović Navojec na scenariju je počeo raditi 2005. a uloga načelnika od početka je bila namijenjena isključivo Navojcu. Visoku modnu napetost premjerno prikazanu u Puli, kritika je puno bolje prihvatila na spomenutu Pušću bistru, no pitanje je koliko će publika biti otvorena s obzirom na slojevitost i nekonvencionalnost Šovagovićevog uratka. Za glavnu je ulogu u ovom filmu Navojec osvojio ove godine uvedenu nagradu Krsto Papić, koja će se na Vukovar Film Festivalu dodjeljivati za pojedinačni doprinos u svim kategorijama u hrvatskom filmu. Mislim da je lijepo uopće imati priliku da svi skupa odsanjamo jedan takav film koji je nekonvencionalan, koji zahtjeva pažnju gledatelja na jedan drugi način, znači to nije, ali mislim danas ima toliko tih stvari koje kako bih vam rekao, koje su pitke na jedan način da se može neobavezno sjesti u kino ili pred televizor i pogledati film itd. Ovaj film nije takav film, on zahtjeva jednu pažnju.
Što se kategorije kratkih dokumentarnih filmova tiče, gledatelji su između ostalih mogli uživati u dva domaća naslova, kratkom filmu Saše Bana Ljepotan, te na domaćim festivalima višestruko nagrađivani film Hane Jušić Terari o mladenačkim frustracijama koje izbijaju na vidjelo jednog sparnog ljeta. Nagrada Zlatni šlep te novčana nagrada od 500 eura pripala je filmu Ljuljačka za grobara azerbejdžanskog redatelja Elmara Imanova, koji je nastao u njemačkoj produkciji. Dirljiva priča o ocu stolaru koji izrađuje ljesove i hendikepiranom sinu oslikava surovost vremena i prostora. Čast pak da otvori festival imao je mladi bugarski redatelj Ljubomir Pećev sa filmom Doodle ili ti crtarija. Zapravo, kako sam redatelj zgodno kaže, radi se o njegovom obračunu sa omraženom tetom iz vrtića koja ga podsjeća na sestru Rečen iz kultnog leta iznad Kukavičjeg gnjezda. It kind of has a very nice festival life, this movie. It was in the competition of several film festivals. And on one, on the Early Bird International Student Film Festival, it won the award for best Bulgarian short movie, which was I was very surprised because there were like 20 movies. It's kind of a big festival in Sofia. Kategorija dugog dokumentarca donijela je cijeli niz odličnih naslova. Od hrvatskih Pun kufer Tomislava Jelinčića o malenoj zajednici koja živi u ekoselu i gradići kućice od blata i slame prkosi 21. stoljeću i braka sa Švicarcem, hvaljenog uratka Arsena Oremovića o žrtvama kredita u švicarskim francima u Hrvatskoj, preko primjerice nagrađivanog austrijskog razotkrivanja koje portretira mladog arheologa Svena koji je tijekom puberteta otkrio da ga seksualno privlače djeca, pa do filma o jednom od najvećih fantazija Zista ikada, Hristi Stoičkovu. Dokumentarac pokriva uspone i padove Stoičkova, život jedne vrlo interesantne, ali i kontradiktorne individue, koju je, kaže redatelj, bilo vrlo teško uloviti. Because he is absolutely unpredictable. He is very professional when you started to work. But there were moments when he disappeared. We had one period when he disappeared for 3 months. Spomenimo i dokumentarac Beer Land, zemlja piva, američkog redatelja Matta Sweetwooda, koji na duhovit način obrađuje njemu nesvatljivu i donedavno nepoznatu njemačku pivsku kulturu. It's the way that they drink beer. It's the way that people come together. You know, when beer is like communication, it brings people together. And in the way the Germans drink, or the way that people look at beer as a sort of a form of expression. And these things showed me a funny side, a parallel side of Germans that I'd not experienced before. I think, you know, they say if you want to know someone, have a drink with them. Nagrada Zlatni šlep pripala je ipak Arsenu Oremoviću jer je, smatra žiri, otvoren i beskompromisan u iznošenju okrutne istine o neravnopravnoj borbi malih ljudi s moćnim bankama i potpunom ignoriranju države da im u tome pomogne. Film je istodobno dramatičan dokument istine i potresna slika sudbine cijelih obitelji. Sam Oremović će reći kako se radi o još jednoj priči iz jednog velikog serijala u kojem su banke očito veliki negativci. On se bavi Švicarcima, međutim problem je očito globalno puno prepoznatljiviji na razini toga da su političari manekeni ili zastupnici službi velikog kapitala, a banke su ti koji drže sve u šaci. I to je nešto što je razumljivo, ono od Amerike do Japana očito. Izuzetno čast mi je da je film dobio nagradu. Evo, nakon Sarajeva i u Vukovaru, mislim, poveznice su nažalost i više nego očite. Vukovar kao neki naš Sarajevo i mislim da ovakva jedna priča o ljudskim pravima, sad opet i u Vukovaru dobiva svoju potvrdu, doista nešto što nisam mogao ni zamisliti kada sam radio film. Uz glavni natjecateljski program, Vukovar Film Festival obilovao je onim popratnim, u kojem radi atraktivnosti naslova svakako treba izdvojiti program Svijet, unutar kojeg je prikazan novi film Woodya Allena, Jasmine French, Blue Jasmine, sa Oscarovkom Cate Blanchett u glavnoj ulozi. Uz njega bio je tu i novi film Stevena Soderberga, Moj život s Liberačeom ili Behind the Candelabra, u kojoj je kao pijanistička legenda Michael Douglas ostvaruje ulogu života te Ljeto za sjećanje. Naravno, bilo bi zgodno da se unutar ovog programa našlo i
više filmova, jer ipak se radi o medijski najrazvikanijim naslovima, no nešto tako čini se i jest plan organizatora za narednu godinu. Samo da kažem koliko je tu bila gusta konkurencija, što ćemo staviti i prikazivati, što nećemo. Odbacili smo pobjednika najvećeg nezavisnog filmskog festivala Sundance-a, Fruitvale Station. Dakle, njega nismo prikazali, nećemo prikazati. Isto tako imali smo novi film Jima Jarmusha, koji isto tako nije našao mjesta i pokazalo se da u toj kategoriji postoji onako jedan veliki broj filmova kojeg bi mi i u buduće mogli staviti i koji bi nas na nekakvoj festivalskoj ljestvici, ako kažemo, još više podigao u smislu kvalitete. Uz natjecateljski i popratni filmski program, potom edukacijski, Vukovar Film Festival već tradicionalno nudi i snažan zabavni. Tako je ove godine publika festivala, baš kao i ona iz grada Vukovara i okolnih mjesta, mogla uživati u Gustavima, Letu 3, Pipsima te Pozitivu. Sve to puno znači i za grad i za sam istok Hrvatske. U smislu turizma, što da vam kažem, grad Vukovar će imati 10.000 novih stanovnika za vrijeme film festivala. Kapaciteti popunjeni, hoteli popunjeni i u svakom slučaju i naši ugostitelji svi će imati priliku da se prezentiraju sa svim onim specijalitetima koje imamo, a posebno Vukovarci sa tim našim poznatim dobrim duhom grada Vukovara. No, festival znači i puno više od puke smotre filmova ili funkcije turističkog magneta u svojih 5 dana trajanja. I skupiti to na jednom mjestu, znači ljude prisiliti ili im pružiti šansu, kako god mi to rekli, da vide gdje živimo i kako živimo. Zato je to neprocjenjivo dragocjeno. Pogledajte, nije slučajno, ima jako puno većih gradova, važnijih gradova uz Dunav. Nije se to slučajno dogodilo u Vukovaru. Ja baš vjerujem da je to upravo borba za budućnost, borba za nešto da ljudi što prije se izvuku iz loših vremena i krene normalan život. Naravno, cijela ova filmska avantura ne bi bila moguća bez partnera, bez sponzora. Hrvatski Telekom festival prati od početaka, svjestan da VFF ne nudi visokobudžetne blockbustere, već upravo suprotno. Filmove koji uglavnom jednostavno nisu dovoljno komercijalni da bi se našli na standardnim kinorepertoarima. Također, osim financijske pomoći festivalu, Hrvatski je Telekom omogućio onima koji nisu mogli doći u Vukovar da dio filmova pogledaju na Max TV-u. Zaista radi se o djelima koje su vrhunska i koja treba pogledati. Upravo zato je bitna uloga Hrvatskog Telekoma da promovira i podržava raznovrsnost te kulturne ponude koja može biti relevantna i bogata samo ako sadrži upravo i ovaka djela, vrhunska djela filmske umjetnosti. Ono što je posebnost tog sponzorskog dijela priče VFF-a jest da oni koji jednom postanu partneri ostaju s festivalom i dalje. A sa 7. izdanjem festival je dobio i 2 nova partnera, American Express i Iločke podrume. Drago mi je da sam u Vukovaru i da je PBZ Karca svojim brendom American Express sponzor ovako važnog i lijepog događaja. American Express uvijek nastoji podržati vrijedna lokalna događanja, a Vukovar Film Festival je svojim dosadašnjim programom, jedinstvenim lokacijama na kojima se prikazuju projekcije, te popratnim sadržajima u ovih 7 godina izrastao u kvalitetan globalni brend. Iločki podrumi su prepoznali potencijal Vukovara Film Festivala i htjeli smo pridonijeti njegovom širenju na ostale podunavske gradove i spojiti zapravo film kao jednu i vino kao drugu vrstu umjetnosti i zapravo omogućiti našim potrošačima da u čašicu vina uživaju u izvrsnim filmovima. Od ove su godine u projekcijama filmova sa Vukovar Film Festivala mogli uživati i građani Iloka, na čijem je prekrasnom mladenskom imanju Principovac niknula još jedna pozornica. Sljedeće godine festival bi se mogao proširiti i na Županju te Vinkovce, a u svojem je 7. izdanju osim Principovca dobio još neke nove lokacije i to dijelom slučajno. Kazalište je po prvi put aktivirano kao lokacija i po dobroj tradiciji vjerojatno će ostati zauvijek. Mi koju gotovo lokaciju otvorimo silom prilika, jedne godine, iduće godine postaje tradicionalna lokacija, tako da očekujem i od Perivoja dvorca Eltz i od kazališta da će trajno kina postati za vrijeme Vukovar Film Festivala, budući se program intenzivno širi, treba će na sve više lokacija.
Koliko će se i u kojem smjeru festival širiti ostaje za vidjeti, no već sada njegova uloga daje mu puno veći značaj, no da se radi tek o nekoj pukoj smotri filmova. Naime, osim što je osmišljen da promovira i širi kreativni uzlet filmaša iz regije, te se organizira sa namjerom da doprinese kulturnoj obnovi u Domovinskom ratu razorenog grada, jedini je hrvatski festival koji u ovoj količini promiče kvalitetan europski film, otvara mu vrata i služi kao most prema publici. Kao i sve dosadašnje godine, i ove godine Vukovar Film Festival radi fascinantan program filmova i da nema Vukovar Film Festivala, ja ne znam kako bi hrvatska javnost na neki drugi način gledala tako dobre europske filmove. Dakle, pobjednik Belinskog festivala, drugi pobjednik, tako kažem, Belinskog festivala, film Dani Satanovića je ovdje, najbolji njemački film za prošlu godinu je ovdje itd. Hvala Bogu, u zadnje vrijeme hrvatska televizija, pogotovo na svom trećem programu, prikazuje izvrsne europske filmove, pa se ljudi mogu uvjeriti u tu kvalitetu. Međutim, hollywoodski blockbusteri su uvijek rezervirani za petke, subote, za velike kinodvorane, jer to ljude automatski privlači. Međutim, kvalitetan europski film očito mora ulaziti na mala vrata, bilo preko takvih specijaliziranih programa, bilo putem ovakvih festivala. Sve u svemu, ovogodišnji 7. Vukovar Film Festival prikazao je rekordnih 87 filmova na čak 8 lokacija, ugostio 5 filmskih radionica, zabavio se čak 4 velika koncerta i ugostio više od 50 gostiju iz svijeta filma. Visoko je to postavljena ljestvica koju će teško biti nadmašiti iduće godine, no entuzijazma kod organizatora ne manjka.